Mi nastavljamo s našom analizom u studiju najvažnijih političkih događaja. S nama je kolumnistica Novog lista Sanja Modrić. Dobar dan i dobrodošli. Vidjeli smo sada od naše kolege da dosta opširan je dnevni red prije ovih godišnjih odmora. Vlada naravno tradicionalno odlazi u Knin. Međutim, ono što je u fokusu danas je svakako ova porezna reforma. Naše kolege su dosta intenzivno pisale o tome. Na kraju su bile u pravu, premda su i ministar Marić i premijer čuvali te detalje. Do posljednjeg trenutka se zapravo nije mogla potvrditi nijedna ta informacija. Međutim, nakon jučerašnjeg sastanka koalicijskih partnera manje više znamo u kojem smjeru ide. Tako je, konture će danas predstaviti ministar Marić, određene zamjerke koalicijskih partnera, pitanje mogu li se modificirati. Ministar je već ranije rekao da je on jako zadovoljan. Mogu li biti građani zadovoljni na osnovu ovih informacija koje ima? Pa, znate šta, teško da će ministar koji je to radio reći da je nezadovoljan s onim što je napravio. Tako da on je baš rekao da jedva čeka da predstave poreznu reformu. Da, ok, onda se ide kupati. Međutim, ja imam veliki problem s ovom, ja to ne bih zvala čak ni reformom, jer kad je neka reforma u pitanju, onda moramo znati šta se s time hoće. Ako mi ne znamo, a ne znamo, iz ovoga ne znamo šta se hoće, odnosno ono što nam kažu da se hoće, mi to ne prepoznajemo u mjerama o kojima smo do sada čuli. Je li Vlada zapravo pogriješila zapravo u toj komunikaciji? Dakle, kada se počelo govoriti o poreznoj reformi, a dosta dugo već pričamo o tome, nekako je u prvi plan izbilo nekog povećanja plaća koje de facto zapravo neće biti, s obzirom da ukidaju se doprinosi na zapošljavanje, na zaštitu u radu, međutim diže se ovaj zdravstveni doprinos. To je sve, dakle, teret poslodavaca koji, mislim, Marić se ogradio pa je rekao ne mogu je natjerati poslodavce da dižu plaće. Ali mi smo, to smo počeli govoriti. Mora se definirati šta se hoće reformom, jer inače ne znamo čemu služi ta reforma, odnosno to što se zove reformom. Iz Vlade su najavili da ministar Marić piše sve te promjene zato da se olakša poslodavcima A i B, da je to demografska mjera, da će se olakšati poslodavcima da daju radnicima veće plaće, pa će tako ljudi više ostajati u Hrvatskoj i tako dalje. Međutim, mi kad pogledamo te brojke, to djeluje posve neuvjerljivo i sa jednog i sa drugog aspekta. Naime, oni ukidaju, to već znamo, jel, otprilike, ukidaju dva doprinosa, to je doprinos za zapošljavanje i za zaštitu na radu, tako je, a povećavaju doprinos za zdravstvo. Samo mali meandar, ne znam zašto ukidaju doprinos za zapošljavanje, kad je baš to problem koji nas jako muči, nema radnika i na svakom drugom dućanu i nekoj radnji u Zagrebu, ja to nisam nikad vidjela do sada u životu, stoje natpisi tražimo prodavače, tražimo krojače, tražimo ovo, dakle traže se radnici na sve strane, radnika nema, zašto ukidaju taj doprinos? No dobro, to je samo bila usputna primjedba. Kad se zbroje ti postotci koji će, dakle, s jedne strane za poslodavce otpasti, a s druge strane će im ovo zdravstvo, mi dobivamo tih nekih 0,7%. Pa gledajte, niti će poslodavci od toga skakati od sreće, 0,7% na ova grozna opterećenja koja kod nas postoje su zapravo ništa. To je mrvica. Dakle, oni ne mogu nikakve velike revolucionarne promjene uvoditi u svojim tvrtkama što se tiče plaćanja radnika i tako dalje. A s druge strane, niti će radnik, a pitanje je da li će to uopće i dobiti, vjerojatno neće, da li će i radnik potrčati, kupiti stan kad dobije plaću 0,7% veću. I da li će ga tih 0,7% odvratiti od misli da skupi obitelji da ode van i da bolje živi i da nema 4000 kuna plaću. Vlada je doskočila upravo, nekako smo naknadno se to modificiralo, to je PDV smanjenje na svježe voće, povrće, meso i ribu, dakle s 25 na 13%. Jučer se tu odmah matematika neka pokušala izračunati, dakle da su to ipak nekakve uštede na godišnjoj razini od 900 kuna. Nešto 900 kuna, da. Da, to će olakšati budžeti, dakle, ne znam, i premijer je znao spominjati, zapravo okrećemo se kao uvjetno rečeno malom čovjeku, dakle, možda neće plaće tako sad i rasti, ali bit će jeftiniji ovi proizvodi koji inače jesu skupi. Ako jest 900 kuna, ne znam od kuda ta računica, ali ako jest 900 kuna za takozvanog malog čovjeka, to smo svi mi, godišnje, onda je to koliko mjesečno? 80 kuna. Mislim, znate, nije loše smanjiti PDV na te proizvode, to su naši izvorni proizvodi, to je ono sirova materija koja se prodaje, koju donose proizvođači, ali s druge strane 80 kuna, dakle ne može kompenzirati te mjere kojih zapravo nema. Dakle, ta pojeftinjenja navodna. A s druge strane, gledajte, oni hoće dići doprinos u zdravstvu. Umjesto da ministar Kujundžić napravi bilo koji potez smisleni, a ne ove koje on do sada, koje petarde čujemo od njega, treba podići trošarine na cigarete i alkohol. Čak od dvostruko povećao to povećanje, dakle osim što je već... Da, danas je potpuno pomahnitao. Zatim ova... Dobro, ali malo prije je bio ovdje bivši ministar zdravstva, gospodin Varga, inače saborski zastupnik SDP-a, koji pozdravlja tu mjeru i rekao je da je zapravo taj nekakav obračun sa rizičnim ponašanjem koje na kraju kada se razbolite od teške bolesti koje uzrokuju cigarete i alkohol, ipak koštaju... Dobro, ali sad mislite da ljudi koji puše neće pušiti? Pa pušit će, nabavljat će duhan u švercu i frkat će cigarete, pa to već radi pola Hrvatske. Dakle, da, onda druga... Dobro, mislim, ima tu nekakvih različitih iskustava iz Europske unije, znamo da su tamo cigarete puno skuplje, ako odete malo van, doista se šokirate nakon što ste iz Hrvatske... Ba, nemam ja ništa protiv toga, ali da li je to reforma zdravstva? Da li je to reforma zdravstva? Da li je reforma zdravstva ono nešto najskarednije što sam do sada čula, i to upravo čujemo od ministra Kujundžića, da se privatizira primarna zdravstvena zaštita. Mislim, u zdravstvu nema nikakve reforme, nikakve racionalizacije, ništa i sad mi podižemo doprinos. Za šta? Ajmo prvo napraviti reformu sustava koji je potpuno truo na sve strane, bez obzira na ogroman broj nekih izvanrednih možda liječnika, sestara koji se trude, koji su na čijem entuzijazmu na koncu sve to opstaje, pa ćemo onda vidjeti koliko nam para za to treba, da li možemo nešto skinuti ili baš moramo povećavati doprinos. Ne? Ja sam bila neki dan, mislim, ovi naši primjeri koje vidimo oko sebe, to nam daje zapravo najbolju sliku kako živimo. Ja sam bila neki dan se naručiti u institut za tumore, moram ići na neke, sam onkološki pacijent dugo godina, za neku redovitu ultrazvuk, ne? Svaki 6 mjeseci. Ljudima je žao, ja znam te ljude, te sestre, šta ja znam, kod kojih, njima je žao, ti vidiš da je njima teško, ali naručili su me za 8. mjesec sljedeće godine. Čitam u novinama da ljude naručuju za dijagnostičke preglede za 2 godine. Pa čekajte, ako se pojavila sumnja u neku bolest, za 2 godine, pa možda te i nema. Dakle, zdravstvo je katastrofa, a vlada diže doprinos. E sad, ja ne vidim tu smisla. Treća stvar, ovo podizanje cenzusa, recimo, za oporezivanje osobnih dohodaka. Dakle, sad će biti onom najvećom stopom oporezovane, izgleda, samo plaće preko 30.000 kuna. A za koga je to? A kažu vlade za IT stručnjake, upravo za liječnike. Ali gledajte, onaj koji ima plaću 28, 22... 25.000 kuna, pa njemu se ne ide iz Hrvatske. Zašto bi on išao iz Hrvatske? Ja ne vjerujem da oni idu. Možda 1% ode. Ali iz Hrvatske idu radnici, niža radna snaga, visoko kvalificirana radnička radna snaga, srednji sloj. Razumijete, to su oni koji sa niskim plaćama. Uostalom, evo podatka da vidimo kako stvari stoje, jer premijer nam stalno nudi neke kad god se pojavi neki tableticu sedativa, pa se onda mi kao trebamo smiriti, ali mi vidimo kako živimo. Više od 50% zaposlenih u Hrvatskoj, mislim da ih je oko 1.400.000 i nešto, ima plaće ispod 5.200 kuna. E pa sad o čemu mi tu pričamo? A sa 5.000 kuna, pa to znamo i vi i ja i svatko. Pa daj ti imaj obitelj sa 2 djece, pa ih izdržavaj sa 5.000 kuna. Jasno. Nećeš kupiti stan, nećeš djecu poslati, mislim, poslaćeš ga u školu, u starim šlapama. Ali kako da oni žive? Jasno, jučer su neki od koalicijskih partnera rekli da bi bilo dobro podići osnovicu na oporezivu sa 3.800 kuna na 5.000 kuna, da bi zapravo na taj način se možda zahvatio najširi sloj ljudi zaposlenih. Pa gledajte, meni to ovako na pamet izgleda, možda dobra mjera, ja ne znam, trebala praviti simulacije kao što se radi kad se rade nove mjere i reforme. Simulacije, izračune, proračune, bla, statistike i tako dalje. Ali možda bi to bio bolji put nego ovo sada. Jer ja ovdje ne vidim da će se ikome olakšati ni radnicima, dakle ni građanima do visokog srednjeg sloja, jel? Niti poslodavcima. E sad, gdje smo, ne znam. Negdje smo prije godišnjih odmora, kada je vlada u pitanju, međutim, na jesen bi bila tad neka, već je premijer nekoliko puta, čini mi se, zaprijetio uvjetno rečeno svojim kolegama, ministrima, da će malo provjeriti njihove nekakve pozicije, onoga što su se zacrtali. Najavljivo je i ovu godinu kao reformsku godinu, tu posla ima i za ministra Kušćevića. Zanimljivo danas jedna od odluka na vladi bit će smanjivanje agencije, instituta, zavoda. Međutim, kada je u pitanju ministar Kušćević i reforma javne uprave, vidimo i tu da zapravo nema nekih velikih pomaka. Mislim da je čak ministar Kušćević ovako dosta hrabro izjavio, ne da će se spaliti kao svojedobno Bandić, ali nešto u tom stilu, ako se ne budu vidljive zapravo nekakve reformske zahvate. Ja ne vidim ni tu, kao što ne vidim u zdravstvu koje ima 10 milijardi gubitka, kao što ne vidim u mirovinskom sustavu, tako ne vidim ni tu. A to je jedna od ključnih, dakle, ta reforma administracije. E sad, i Martina Dalić je govorila, pa nije mogla to izvršiti jer je otišla, da li bi, ne bi, kako bi to, sad dakle ne znamo, da će smanjiti broj tih agencija, instituta, državnih bla i tako dalje. Međutim, pitanje je zapravo šta će se napraviti i kako će se napraviti. Jer ako oni, sve te ljude koji se sada zovu zaposlenicima agencije XYZ, državne, jel, prebace u administraciju, a vjerojatno hoće jer neće nikoga otpustiti, šta imamo od toga? Ne samo to, čini mi se da je jedna točka na današnjoj sjednici vlade promjena odluke o zabrani zapošljavanja u državnim i javnim službama. Da, pa još plus to. A ja znam slučajno iz privatnih izvora, mi prijateljica radi da primaju, pogotovo ovo za evropske fondove, gdje smo isto loši, nota bene, dakle poklonjeni novac je na tacni, mi ga uzimamo slabo, da zapošljavaju kao mahniti. A s treće strane, gledajte, sad smo došli i do te faze da se pitamo tko uopće će raditi u državnoj službi. Jer vidimo da im nude, da ljudima nude plaće od 3800 kuna. Da, to je problem, baš sad. Veliko poludio da radi za 3800 kuna. Pa pakiraš kofere i ideš ča. Vidjet ćemo naravno kako će se razvijeti. Dakle, nered je ono opći je nered. Nažalost, mi dobivamo te pembritine. Premijer je rekao da će ovo biti reformska godina, pa kad god neko iskorači iz kreveta, onda kaže da je to reforma. To se krivo se imenuju stvari. Pravih reformi nema i evo, to je to. I sad idemo se kupati pa ćemo onda se vratiti u 9. mjesecu i šta onda? Da vam ne kažem, to mi sad pada na pamet, nešto smo, ja i moj muž na barku pa obilazimo te slabije posjećene otoke, ne ove di su partijane i tako dalje. Pa da vidite vi kako ljudi na tim otocima žive. Pa to je nešto strašno, pa to je kao u srednjem vijeku, ne da nemaju apoteke, pa nema kruha, ako se nisi zapisao dan prije. Vlada neki dan je ministrica žalac. Da, donosi se taj neki zakon. Zakon o otocima zapravo. Sad ćemo vidjeti šta će tu biti, ali kažem, posla je napuno. Ja se nekad pitam kako se vode gradovi koji imaju po 12 milijuna stanovnika. Mi ne možemo našu malu zemljicu voditi tako da budemo relativno bar s nečim zadovoljni. Osim s time kako je ona lijepa i kako je priroda divna i kako je, nažalost, sve to zapušteno, onda plaćamo i tako. I onda umre Oliver, razumiješ, i onda svi taj svoj jad na neki način i stresu za njim, a zapravo tu su i mnoge druge stvari, upetljane i nezadovoljstva i apatije i tako dalje. Kao što je bilo svojedobno i s nogometašima kada je pitanje bio jedan radostan događaj. Međutim, kada već govorimo o tim reformama, koliko se reformirao sam HDZ? Zapravo nekako tog dana kad je bila ta odluka na predsjedništvu o Božidaru Kalmeti, između ostalog kao jednom od prijedloga za pomoćnika glavnom tajniku HDZ-a, to je nekako manje više u fokusu je bila porezna reforma, pa kada je premijer nije imenovan imenovao zapravo što znači ta nekakva moguća rekonstrukcija u središnjici. Svi su se fokusirali na poreznu reformu, međutim ipak poslije se zakovala ta informacija. Dakle, Božidar Kalmeta koji je bio i jest i danas onim za korupciju, politički to je teret za svaku stranku. Naravno, ne želimo nikome suditi unaprijed, međutim, on nije u pravosudnim procesima u dva slučaja i on postaje, dakle, na neki način ga stranka nagrađuje ovom funkcijom. Kako to komentira? A kako to iko može komentirati? Mislim, onako kako ću ja reći, tako će reći svaki čovjek koga tu nahvatamo na ulici. Kalmeta je bio malo kao gurnut u stranu, nije se ništa kandidirao od kako se pojavio Plenković i onda su Plenkoviću svi na tome aplaudirali. Sada glavni tajnik HDZ-a, a to je velika stvar jer je to stranka, prvo velika stranka, a drugo stranka koja vodi vladu, koja je trenutno na vlasti, a druga stvar i ta osoba, Jandroković je ujedno i predsjednik Sabora, on sada uzima za svoju desnu ruku Božidara Kalmetu. Pa mislim, šta je, jesu nas lagali onda ili u čemu je bila stvar? To je čovjek kojemu još nije presuđeno, ali ima na leđima dvije ozbiljne optužnice za korupciju. Odnosno, ako ćemo prevesti na narodni jezik, za krađu novaca. Za krađu. Ja? Prema tome, koja bi normalna, ozbiljna stranka koja poštuje svoje birače uzela takvog čovjeka dok stvar nije razriješena? Da se ponovo vrati zapravo u vrh vladajuće stranke. Mislim, ja ne razumijem zašto se to radi. Ja zaista ne razumijem. To je čovjek ostaje bez teksta kad vidi takve stvari. Što se tiče ovih... Pitajte bilo koga tu na cesti, pa šta ću vam reći? Jasno, kada govorimo zapravo o tim stranačkim, uvjetno rečeno, o pitanjima, problemima. Veliki problem ima SDP, naravno. Vidimo da su zapravo četvorica suspendiranih članova predsjedništva pisala statutarnoj komisiji. Što s SDP-om? Koje je neko tvoje predviđenje za jesen? Manje više će se tada rasplesti možda situacija. Vidimo da se to sve nekako otaljalo. Ono što je bilo začuđujuće je bio sam prijedlog predsjedništva da Davor Bernardić postane šef kluba SDP-a nakon što je to na početku kada je postao predsjednik SDP-a s gnušanjem odbijao. Sada žele preuzeti klub. U klubu imate 24 ljudi koji su protiv njega. Što reći više zapravo kada je SDP u pitanju? To je poanta. Mislim, oni su, kako bih rekla, vaše televizijsko vrijeme je skupo, a Boga mi je i moje. I nekako se čovjeku ne da više to ulaziti u te krtičije rupe njihove koje su oni iskopali na svim stranama. Mislim, to je tema od koje zapravo skoro pa deplasirano više govoriti. Ja znam, to je bila nekad najjača opozicijska stranka, tralala, druge orijentacije, nama treba i lijevo i desno, trt-mrt. Alternativa HDZ. Ali da, okej, treba, ali ovo, šta je ovo? Oni sad imaju koliko ono zastupnika, 30 i nemam pojma, tako nešto. Ja se mogu ovdje sad kladiti da će nakon sljedećih parlamentarnih izbora da ih neće imati više od 10. Ne? Jer srela sam na nekom bio neki... Ali pitanje kojeg SDP-a, jer meni nekako sve ovo sliči jako na nekakav raskol koji je u odgodi. Dakle, ta patnja se valja... Gle, baš ti hoću reći, srela sam na bio neki društveni događaj i sad sam ja srela te neke razne političare, koji su tamo motali i kao i ja, pa sam srela neke SDP-ovce. Ja kažem njima, dobro, kad? Šta? A vele oni meni, a šta? Ja velim, pa kad će se ovo? Mislim, ima li kraja ovo? A kažu oni meni, mi mu dajemo, Bernardiću, mi mu dajemo rok do nove godine. To je bilo proljetos. Ja kažem, gle, do nove godine vas nema više. I kao što ih i nema. Pazi, pa sad je 8. mjesec, jel? Mislim, to je sramota što se u toj stranci događa. Ja mislim da su oni propali i da njima više nema izlaza. Evo. Sanja, hvala puno na gostovanju ove analize u N1 studiju uživo. Volim.